Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije i emisije Ljeto u ravnici, dobar vam dan. Dobro vam ovo ugodno, lijepo i fino poslijepodne. Budite uz naš program jer mi ćemo naravno i danas kao i svakoga utorka i svakoga četvrtka donositi zanimljiv sadržaj. Primjerice, u gradu Vinkovcima jučer je proslavljen Dan grada Vinkovaca i Dan zaštitnika Svetoga Ilije. Mi vas pozivamo da ostanete s nama i naravno uživate u 45 minuta, kako sam već i rekla, raznolikog sadržaja. A ono što možete vidjeti u ovome izdanju, pogledajte u kratkom pregledu sadržaja. Vinkovačka gimnazija prepoznala kako podići kvalitetu obrazovnog programa uvođenjem dva nova fakultativna kurikuluma iz biologije i fizike. U tijeku provedba projekta Prirodne znanosti su in. Runjanin se vratio kući. U okviru proslave Dana grada Vinkovaca postavljena nova bista Josipa Runjanina. Predstavljena brošura Vinkovačkih Romea i Julije. U okviru svečane sjednice gradskog vijeća četvero Vinkovčana dobilo je zlatnu plaketu Grb grada Vinkovaca. Nagrađeni amaterski glumac Ilija Červan naš je današnji gost. Svijet kristala patera Marija Crvenke. Naziv izložbe u povodu Dana grada Vinkovaca otvorene u Gradskom muzeju.
Evo ovaj video koji ste imali priliku vidjeti je nekako, možemo reći, uvertira u naš idući razgovor s našim prvim današnjim gostima koji nam dolazi iz gimnazije Matije Antuna Reljkovića iz Vinkovaca. Iako je školska godina završila, već polako onako odbrojavamo dane kada će nam doći iduća, oni ne miruju. Dakle, oni rade i to na projektu Prirodne znanosti SUIN koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda programa Razvoj ljudskih potencijala 2007-2013. U studiju Vinkovačke televizije i emisije Ljeto u ravnici. Pozdravljam gospodina Stipu Tomića, ravnatelja gimnazije Vinkovačke. Dobar dan, dobrodošli. I naravno tu je profesor fizike Ivan Švaganović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A zašto su prirodne znanosti? Odnosno, kako učiniti prirodne znanosti popularnima? Pa mi smo htjeli kroz ovaj projekt popularizirati prirodne znanosti, a osobito što su nam ideju dali sami oni, jer na državnoj maturi najviše u izbornim predmetima su biologija i fizika, pa baš smo zato i odabrali ova dva predmeta da budu u ovom našem projektu. A ono što je tu jako bitno naglasiti, sad i jesu prirodne znanosti i naš je cilj kroz ovaj projekt animirati i djecu, a i profesore da više pozornosti daju prirodnim znanostima. Dakle, ovaj projekt je prijavljen, sredstva su povučena, pa evo malo nekakve onako bitne odrednice kada je riječ o financiranju iz fondova Europske unije. Pa mi smo jedna od 18 gimnazija koja je uspjela dobiti ova sredstva. Najviše zahvaljujući Županijskoj razvojnoj agenciji HRAST koja nam je tu pomogla. Naša je samo bila ideja da to budu ovi predmeti iz razloga što sam rekao, a onda su oni ovo sve ostalo napravili, aplicirali i mi smo uspjeli dobiti. Iznos je negdje oko 2 milijuna kuna i projekt traje godinu dana, znači negdje 23.10. je počeo i 23.10. ove godine završiti. Polako se bliži kraju ovaj projekt profesore fizike, pa evo nekako dali ste značaj, dakle, fizici kao prirodne znanosti koju treba popularizirati, ali i približiti učenicima kako bi je zavoljeli, a ne ipak bježati. Bježati od nje. Učenici jako teško zapravo shvaćaju važnost tih bazičnih prirodnih znanosti. Mm-hmm. Fizika je jedna od njih uz naravno kemiju i biologiju i onaj temelj svega matematika. Prirodne znanosti su teške, potrebna su potrebno je dosta apstraktnih znanja da bi se sladale, a samim time poučavanje istih postaje jedan veliki izazov. Uh-huh. Upravo uvođenjem ovih fakultativnih predmeta mi se nadamo da ćemo na neki način olakšati i sami sebi, a na kraju i učenicima sladavanje tih nekakvih fizikalnih koncepata, to jest općenito koncepata iz prirodnih znanosti. Kako i na koji način svladati taj, nekako i približiti, dakle, biologiju i fiziku? Da, pa ono što je trend za sada u svijetu je zapravo jedan tip istraživačke nastave, uh-huh, gdje više nastavnik nije glavni dionik, glavni u tom procesu, nego zapravo se stavlja aspekt na samog učenika, uh-huh, koji kroz taj nekakav istraživački rad dolazi sam, naravno, uz naše nekakvo savjetovanje, mentorstvo do tih saznanja. Ono što, izvinite, ono što je zapravo naša dužnost je da u tom cijelom procesu on ne dobije kriva saznanja, nego da ga jednostavno usmjerimo u onu pravu. Dakle, u tom cjelokupnom usmjeravanju u prirodnim znanostima netko mora i pomoći. A vi ste kao nositelj projekta, tu imate i one koji su vam pripomogli, dakle, u realizaciji. Pa svakako, tu smo pomogli. Da. Fakultet iz Osijeka, Strossmayer, s odjelima iz fizike i biologije i iz Zagreba, društvo za istraživački centar iz Zagreba. Oni su na neki način već nosioci nekih kurikularnih reformi i onda kroz to već imaju iskustva i kroz ta iskustva oni će nam tu dosta pomoći da taj na kraju kurikulum bude onako kako su ga mi zamislili i da bude ostvaren. A kako? Ono što je bitno naglasiti, kod svih ovih fondova
i projekata, da taj projekat bude kasnije provediv. Ne samo dobiti, ajmo reći, ta 2 milijuna kuna, potrošili smo i istane projekte. Jer mi ćemo kroz, kad završi, znači ova godina, navodno, kroz fakultativnu nastavu svakako koristiti i biologiju i kemiju. Koji su to onako... I fiziku, prosim. I fiziku, da. Koji su to, a sve to više da. Manje... Da, prirodne znanosti. Prirodne znanosti, pa onda i isto ili gotovo slično. Očekivani rezultati nekako projekta već nekoliko mjeseci, evo on traje u 10. mjesecu i završava, dakle. Primjerice, i što se učinilo u tom području, pa na ono, tom polju. Na čemu smo do sada najviše radili je zapravo jačanje kompetencija samih nastavnika. Raznim seminarima, radionicama i tako dalje. Znači to je jedna od bitnih stavki, a ne samo učenike usmjeriti. Tako je. Sada je u procesu izrada samog kurikuluma, a u mjesecu kolovozu počinjemo sa izradom materijala za nastavnike, za učenike i sa primjerima testova. Kao jedna vrsta zapravo udžbenika, s obzirom da će ta nastava zapravo biti najviše bazirana na nekakvim eksperimentima, to će za većinom biti nekakve smjernice učenicima na koji način napraviti eksperiment uz naravno priloženu opremu koju ćemo također nabaviti u projektu. Daj nam recite taj kurikulum kada izradite, kome je on onako namijenjen, gimnazijalcima ili se on može nekako na više... Pa, mi ga radimo po nekakvom našem gimnazijskom programu. Mm-hmm. Zapravo, najviše ćemo uzimati teme koje nisu toliko zastupljene u nekakvoj redovnoj nastavi. Mm-hmm. Naravno, hoćemo i ove ostale, ali nekako je tendencija da pružimo učenicima još nekakva šira znanja, ali ipak je to fakultativna nastava, da im pružimo još šira znanja, drugčije načine poučavanja i tako da. Tu sudjeluje cijela škola u ovom projektu, svi učenici? Pa sudjeluje, bilo je na neki način anketa provedena, preko 400 učenika je anketirano i oni su dali smjernice koje bi to teme trebale se raditi kroz i biologiju i fiziku. Što ih najviše zanima? Evo, znate li, sjećate li se rezultata? Što ih najviše zanima iz ova područja? Što se tiče fizike, naravno da ih najviše zanima moderna fizika. Dobro. To je onako dosta zanimljivo. Ima jako nekakvih znanstveno-fantastičnih, ali doslovno tema. Međutim, što se tiče biologije, naravno najviše ih zanima ljudsko tijelo, genetika i tako dalje, tako dalje. Znači stvari koje su budućnost prirodnih znanosti. Koliko naše gimnazijalce, odnosno gimnazijalce iz grada Vinkovaca, zanimaju prirodne znanosti kao takve, pa da se odluče dakle otići na studirati upravo u tom smjeru? Iz godine u godinu sve više. Uh-huh. To vidimo sada i kod upisa i kod maturiranja. Kod upisa na fakultet i kod upisa u gimnaziju. Mi smo ove godine za upis u prvi razred bez problema mogli upisati dva razreda, jer kad pogledamo kakva je bila ove godine zainteresirana za gimnaziju, sa jednom četvorkom nisu se mogli upisati u prvi razred. Znači, nagodno ćemo morati tu tražiti još proširenja. A ono što je još bitnije, gledajući prije, možda ajmo reći, 10 godina, i sada velika je razlika na upis na fakultet, jer sve više i više naši učenici teže prirodnim znanostima. Znači sad više nije to aktualno ni pravo, ni ekonomija, to već vidi se da je ovdje budućnost. Jesu li utjecaj na to sve skupa imali mediji? Pa najviše utjecaja ima gdje se zaposliti poslije. Moraju razmišljati šta, kako, gdje. Ovo je na neki način sve popunjeno. E sad je tu prigoda. A pošto kod nas idu najbolja djeca iz Vinkovaca i okolice, najnormalnije, znači onda imaju te mogućnosti da mogu to studirati, jer oni steknu dovoljno znanja da se mogu upisati i onda idu na te znanosti. Kako je raditi s tom djecom, vi evo kao profesor koji ste nekako najbližem kontaktu s njima, kada vam dođe jedan takav učenik koji primjerice imao samo jednu četvorku ili gotovo nijednu na polugodištu, odnosno na kraju godine? Pa čujte, mi djecu gledamo, mi ne znamo zapravo kakve ocjene imaju, mislim, otprilike znamo da su to većinom odlični učenici. Gledamo ih kao da nisu imali nikakve ocjene, znači krećemo iz početka.
Tako je to jedino moguće. Svaki učenik je isti, nema ovaj imao, ne znam, bolje ocjene, ovaj dolazi iz ove škole, ovaj iz ove. To je puno manje bitno. Puno manje bitno. Ono što vas još očekuje, to je dakle još nekoliko mjeseci pred istek evo ovoga projekta Prirodne znanosti SUIN, pa nekako u kratkim crtama, osim kurikuluma, što još imate onako od aktivnosti obaviti kako bi zaokružili cijelu ovu priču? Pa što se tiče, rekao sam već, aktivnosti, znači kolovoz nam donosi izradu tih materijala za učenike i za nastavnike. I u konačnici zapravo rujan i listopad ćemo zapravo potrošiti najviše na promociju samog projekta, organiziranje javne tribine, predstavljanje što smo napravili, na koji način i tako dalje. Vjerojatno ćemo uključiti i neke istaknute znanstvenike koji su završili našu gimnaziju, od mlađih do starijih, i bit će jedan lijep događaj. Ovo je za Vinkovačku gimnaziju, odnosno imam pitanje, je li ovo prvi projekt ovakve vrste ili ste ih imali? Ovakve vrste je prvi projekt. Mm-hmm. Jedini do sada je se mogao, gimnazije su dobile mogućnost, ovo je prvi projekt gdje su gimnazije mogle biti sudionici toga. Do sada nismo ni mogli biti. Mi smo išli po nekim Erasmusima i tako, ali ovo je sada konkretnije. Mm-hmm. Htio bih sad naglasiti još, kad smo već kod prirodne znanosti, to sve, da je naš učenik ove godine na državnoj maturi na višoj razini iz matematike riješio 100% matematiku, tako to je jedan podatak koji je stvarno nas sve oduševio. On je Majnarić iz 4C razreda, a naš učenik Dorijan Wild iz 3. istog matematičkog razreda je u reprezentaciji iz fizike na svjetskoj jednosti matri u Rusiji. Lijepo. Tako da ovdje ima potencijala i ima stvarno djece koji će to promovirati. A ovo što je rekao i kolega Švaganović, naš sljedeći korak je stupiti u kontakt sa svim našim učenicima koji su već neki način svjetski poznati, mm-hmm, i koji će, već smo mi stupili u kontakt i koji će se s nama zajedno ovaj projekt promovirati. Tako da bi mi sigurno na godinu imali i biologiju i fiziku u fakultativnoj nastavi u gimnaziji. Lijepo. I dakle, sad ste prošli nekako, prvi mačići se bacaju u vodu, sad ste prošli ovaj projekt, recimo, pa opet kada dođe prilika za neki drugi, sigurno ćete zgrabiti u biručku. Pa već ima konkretno za nadarene učenike projekata, pa ćemo najvjerojatnije već od jeseni i u taj projekt ući i da ćemo normalno aplicirati. Ja se nadam da ćemo ga dobiti, nije to baš sad lako ni dobiti taj projekt, znači treba tu dosta sa toga posložiti. Pripreme dokumentacije, sve skupa. Da bi se to moglo izrealizirati. Puno bolje znate to od nas jer evo, radili ste na tome. Hvala vam puno na vašem gostovanju. Hvala i vama. A mi ćemo, poštovani gledatelji, dalje nekako ćemo ovaj daljnji sadržaj koji nam slijedi posvetiti zapravo događanjima u okviru proslave Dana grada Vinkovaca. Kažu Josip Runjanin, poznati skladatelj naše himne, vratio se svojoj kući i to nakon izbivanja više od godinu dana. Naime, počinitelj i krađe njegove biste nije pronađen, baš kao što bista nikada nije pronađena. Grad Vinkovci donijeli su odluku o tome da novu bistu postave na staro mjesto, a to se upravo dogodilo jučer u okviru proslave Dana grada Vinkovaca. Tamo je bila naša Jasna Matija Sablja. Ovaj trenutak Vinkovčani su željno iščekivali. Josip Runjanin vratio se kući. Sada smo ispravili ovu nepravdu, ali naravno uvijek bi željeli da to ostane onako u onom obliku kakvog smo i napravili za sve građane grada Vinkovaca. Nadam se da neće više biti ukradena i nadam se da će to odnositi na sve ostale spomenike, ne samo u Vinkovcu, nego u cijeloj Hrvatskoj. Osim ovoga što financijski nastaje šteta, nastaje velika šteta u kulturi koja se više ne može vratiti. 45 godina unazad ne možemo vratiti bistu, možemo samo staviti novu. Što su gradske vlasti učinile, budući da unatoč ponuđenoj nagradi od 5000 kuna za informaciju o otuđenoj bisti, ona nije pronađena. Ono što je drugačije jeste moj likovni pristup i likovni rukopis. U tom je jedina razlika. Što se tiče prošlog poprsja koji je nažalost otuđen, on je napravljen još davne 71. godine i jako je tragično i žalosno da je nestalo. Isto tako, žao mi je što gospodin Anton Babić, akademski kipar, više nema original. Inače bi se pristupilo ponovnom ljevanju istog poprsja.
Ovo novo poprsje u kojega je svoj likovni rukopis ugradio Duraković izrađeno je u bakru kao napeta glatka stilizirana forma na kojoj se nalazi šahovnica. Josip Rodljanin je autor hrvatske himne i trebalo bi da simbolički i na takav način i odiše. Pa sam i dodao jedan asocijaciju šahovnice na njegovim prsima kao jednu poveznicu, znači da je ta himna nastala iz njegove duše i srca i da je svaki stih stvarno iskren. Za izradu nove biste iz gradske blagajne izdvojeno je oko 50.000 kuna. Molim evo i sve građane i sve nas da zaštitimo naše spomenike, da se potrudimo oko one naše zajedničke imovine, da ona ostane na mjestu gdje je. Zavjerovati je da će tako i biti, te da se vandalizam koji je napravljen otuđenjem Runjaninovog poprsja više nikada i nigdje neće ponoviti. Mi ćemo sadržajno kroz naše priloge i priče naravno nastaviti dalje. Pratili smo sve one događaje koji su se odvijali u okviru proslave Dana grada Vinkovaca. U dvorištu kuće rodnog vinkovačkog književnika Ivana Kozarca nastavljena je priča o podignutom spomeniku neostvarenoj zabranjenoj ljubavi Ivana i Marije Kozarac. Predstavljena je brošura ili knjižica U krnjašu kod Ive urednika Zlatka Virca u nakladi udruge Vinkovački Šokački rodovi, u kojoj se može naći cijela priča oko podizanja spomenutog spomenika, ali i prikaza književnog stvaralaštva Ivana Kozarca i povijesti Krnjaša. Priča o podizanju spomenika neostvarenoj ljubavi Ivani i Mariji Kozarac dobila je svoj nastavak. Knjižicu U krnjašu kod Ive. Ova brošura autora Zlatka Virca predstavljena je javnosti, a posvećena je priči o podizanju spomenika Ivanu i Mariji Kozarac. Gdje je sadržaj posvećen i Kozarcu i Mariji. Dana je jedna kratka povijesna crtice, su povijesne crtice o razvoju Krnjaša. Zbog toga smo mi tiskali ovu brošuru, da se zna svi oni dobronamjerni koji dođu u Vinkovce, kad uzmu tu brošuru, moći će sve saznati o Krnjašu, o Ivi Kozarcu, o Šokadi, o Vinkovcima. U brošuri je opisano sve, od skupljanja novca za spomenik do njegova otkrivanja. Kako je sve počelo, zašto je počelo, tko je šta odradio i na kraju krajeva da bi podigli taj spomenik treba zahvaliti svima. I ovom prilikom podsjetilo se i na vrijednosti spomenika. Spomenika iskrenoj, no neostvarenoj ljubavi šokačkom Romeu i Juliji, Ivanu i Mariji Kozarac. Jednom zajedničkom akcijom zainteresiranih, isključivo građana, skupljeno preko 300.000 kuna. I s tom jednom zajedničkom akcijom i skupljenim novcem je podignut spomenik. Naravno da se kroz ovih godinu dana protezalo mnogo ljudi koji su pomogli u radu, koji su pomogli u organizaciji skupljanja sredstava. Podižući spomenik, ponovno se skrenula pozornost javnosti na Kozarčeve literarne vrijednosti. Htjeli bi da hrvatska javnost malo više pažnje posveti književnom stvaralaštvu. Nositelj ovog projekta su vinkovački šokački rodovi, no mnogo je onih koji imaju zasluge u kreiranju spomenika, kao i brošure u kojoj se mogu pronaći sva njihova imena i zahvale istima. Evo nas ponovno natrag u studiju emisije Ljeto u Ravnici. Jučer je u okviru svečane sjednice Gradskog vijeća grada Vinkovaca zlatnom plaketom, odnosno grebom grada Vinkovaca, nagrađeno četvero Vinkovčana. Među njima je i Dina Merhav iz Izraela, umjetnica vinkovačkog podrijetla koja je gradu na Bosutu darovala skulpture iz ciklusa Ptice u letu koji su dio njenog umjetničkog opusa. U prvoj fazi u samom središtu grada Vinkovaca u parku u ulici Josipa Lovretića postavljeno je 11 skulptura. Njezini radovi ukrašavaju mnoga javna mjesta diljem svijeta. Među njima su i Vinkovci koji su prepoznali svoju umjetnicu, te su joj se kroz grb grada Vinkovaca zahvalili za sve lijepo što je napravila. Evo što je na nagradu rekla ova izraelska umjetnica vinkovačkog porijekla.
Isto ne mogu to opisati, to sam bila tako iznenađena. Hvala. Iznenađena da su uopšte to dali meni, ali to mi je jako, jako cijenim to i poštujem i fantastično je. U budućnosti želite li možda dati još nešto od svog rada Vinkovcima? Da, ja bih jako rado dala još neke radove. Ako se to omogući, onda ja ću biti jako sretna. To je ono što je posebno, na što smo stvarno ponosni, da je gospođa Dina Merhav rođena u Vinkovcima, ali evo sa 5 godina otišla iz ovoga grada, ali sada nakon svog punog životnog i umjetničkog vijeka, kad je ostavila mnoge skulpture po svijetu, evo od New Yorka, Izraela, Europe, Berlina. Drago nam je da se vratila u svoje Vinkovce i da se radošću poklanja Vinkovcima ove posebne skulpture, jedinstvene. Evo, to je vrlo rijetko je umjetnica koja radi u željezu, zapravo, tako da stvarno možemo biti ponosni. Mislim da će ovo biti jedna i turistička atrakcija za sve one goste koji budu htjeli doći, a koji žele vidjeti nešto što je posebno, što je drugačije. Zaista lijepo. Mi nismo gospođu Dinu Merhav mogli ugostiti, ali zato jesmo našeg poznatog Vinkovčanina koji se dugi niz godina bavi kazališnim amaterizmom. I jasno, život mu daske znače, je li tako, gospodin Ilija Červen s nama je na Vinkovačkoj televiziji u emisiji Ljeto u ravnici. Vi ste dobili također Zlatni grb grada Vinkovaca, odnosno plaketu, i to, kako kažu, za izuzetan doprinos na području kulturnog stvaralaštva te razvijanje kazališnog kulturnog umjetničkog amaterizma. Da, za Dan grada Vinkovaca i na moj imendan dobio sam jedno jako, jako lijepo priznanje koje bi znači, ono što bi se reklo u mom kulturno-umjetničkom stvaralaštvu, to bi bilo kao vrh, kao šlag na tortu. Šlag na tortu. Da. Zaista srčano pričate o tome, baš lijepo, baš jako puno, onako. Pa, odmah da se zahvalim svima koji su prepoznali moj trud i dugogodišnji rad u kulturno-umjetničkom stvaralaštvu i dodijelili mi ovo lijepo priznanje. To je. Ajmo se vratiti u onaj dio života kada ste bili mali. Krenuli ste na daske i to vrlo, vrlo rano. Krenio sam vrlo rano. Sjećam se kao desetogodišnjak. Imao sam prvi nastup sa kulturno-umjetničkim društvom, željezničkim kulturno-umjetničkim društvom Maksim Gorki. U Maksim Gorki sam se upisao, baka me upisala, i počeo sam u pjevačkom zboru. Nakon izvjesnog vremena na probama čuo sam tamburaški orkestar i to mi se nekako više svidjelo da sviram nego da pjevam. Pošto nisam znao svirati, baka me upisala da idem učiti gitaru nakon najosnovnijih dijelova što se tiče sviranja. Učlanio sam se u tamburaški orkestar u Maksimu Gorkom, isto pod vodstvom Mirka Brošnajdera. Tamo sam počeo svirati kontru, Bugariju u tamburaškom orkestru, i sa željezničkim kulturnom umjetničkim društvom obišao sam tadašnju cijelu Jugoslaviju i cijelu Europu. Jer jako puno nastupa je bilo, putovalo se. I u željezničkom kulturnom umjetničkom društvu zadržao sam se do 81. godine. Nakon toga? Samo da kažem možda i kratko razlog. Do 81. godine, zato što koliko god nešto volite i što vam čini zadovoljstvo. Mnogi dečki su odlazili su u vojsku, vjenčavalo se, više se nisu vraćali u Maksim svirati. Ja sam ostao najstariji među djecom. I automatski tu je kad dođe do putovanja, teško je naći neki zajednički jezik ili razgovore neke, i to mi je počelo stvarati veliko opterećenje. Tada znao sam da u kazalištu Joza Ivakić Vinkovci da postoje tamburaški orkestar koji je djelovao tako da kad se radila neka predstava, kad je bila predstava neka u kazalištu, onda dok publika ulazi u kazalište, tamburaši su svirali. Kad završi predstava, kad je publika izlazila iz dvorane, tamburaši su opet svirali, to je kao podloga. Obekavam, iako se nešto voli i čini vam zadovoljstvo, kad vam počne stvarati opterećenje, onda više nije to. Ja sam došao u kazalište
28.12.81. godine, to je pred kraj godine, i upoznao Himzu Nuhanovića. On mi je rekao, kaže, ba to je sad nova godina, dođi ti odmah poslije nove godine, tako da sam došao kod njega 2.1. i rekao mu da sam ja došao u kazalište svirati, da znam da ima tamburaše. Njegov odgovor je bio, kaže, da, tamburaši su bili, ali su se raspali, prestali su sa sviranjem. Taj dan mi je ponudio ulogu u predstavi jednoj ko bi se jedio na muške, uloga Brice. Tu ulogu sam odradio i evo do dan danas sam član Vinkovačkog kazališta. Je li vas zovu Brico? Pa po toj je prvoj to ulozi, to da, mm-hmm. da. Po prvoj toj ulozi dobio sam nadimak Brico, kojeg i dan danas još sa ponosom nosim i drago mi je. I mogu reći da malo ljudi, i u kazalištima u kojima sudjelujem, malo ljudi zna mene kao Iliju. Dakle, svi me poznaju kao Brico mm-hmm. i Brico ostao i... Spomenuli ste sad u kazalištima u kojima da. Djelujete. Ono što nas zanima, u koliko kazališta? Pa član sam kazališta Joza Jokić Vinkovci, član sam kazališta Nova scena Vinkovci, član sam kazališta Mika Živković iz Retkovaca i surađivao sam sa kazalištem iz Orašja. I kako to sve uspijete na 4 lokacije i jedna van granica? Znate, kada sam u 2 predstavi u različitom kazalištu, onda to bude sve po dogovoru. Redatelj je Marko Sabljaković iz Retkovaca i redateljica kazališta Nova scena iz Vinkovaca. Kada sam u jednom i drugom kazalištu, ako igram u tim predstavama, onda se oni dogovore i to se uskladi nekako. Jer probe ne budu svaki dan u istom kazalištu, budu svaki drugi, treći dan. Onda ja jedan dan sam na probi u Vinkovcima, drugi dan sam na probi u Retkovcima. I, koliko kazališnih predstava je iza vas? I koja vam je naravno ostala onako... Pa koliko sam brojao i uspio prebrojiti, imam preko 40 različitih predstava. Jer do Domovinskog rata čuvao sam sve plakate koje ima. I sad poslije Domovinskog rata imam svi ti plakata i koji predstava sjećam. Uglavnom ima preko 40 različitih predstava koje sam igrao u kazalištima. I mora vam ostati jedna onako koja je posebno obilježila vaš život, vašu ljubav prema amaterskom kazalištu i prema amaterskoj publici. To jeste svaka predstava... Je uloga Brice? Da, pa to sam htio reći. Svaka predstava ima svoju draž, svoju ljepotu i igrati lik neki koji ne postojiš. Ali uloga Brice, to mi je posebno ostala jako lijepa uloga, jako lijepa predstava. Tako što sam rekao da i danas nosim taj nadimak. Naravno, moramo reći, više od 50 godina vi ste na kazališnim daskama, točnije 54. Rođen sam 1952. Kao desetogodišnjak počeo sam u Željezničkom kulturnom umjetničkom društvu. Sada mi je 64 godine, a u te 64 godine, 54 godine sam na pozornicama. Znači, cijeli svoj život sam proveo u kulturnom umjetničkom stvaralaštvu. Tako da... Mirovina, kraja. kraja. Nema. to teško. Je jako teško reći kad se pokušam sjetiti da će doći jedan dan kad više možda ne bude mogao igrati, da ću morat prestati s time. Ali evo, hvala Bogu, još danas zdravlje služi, igram, tekstovi se pamte, uči se, i ako se rade po 2-3 predstave u isto vrijeme, paralelno. Uspije se zapamtiti tekstove. Bravo, zato mi možemo nekako reći bez neke onako zadrške, dakle, najbolje glumce amatere, to barem imamo tako jedan onako osjećaj, da smo zaista u tom segmentu vrlo jaki. Pa pazite, što se tiče glume, volim, zbilja čini mi zadovoljstvo i sve. A sada, koliko sam dobar u tom glumačkom svijetu, to odlučuje publika. Ali predstave koje sam davao i što sam odradio po reakciji publike, vidio sam da su zadovoljni. Gospodin Elija, puno sreće u daljem radu. Glumite dok god možete. Hvala to je zaista lijepo. Nešto jako lijepo. Hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala i vama i vašim gledateljima.
A mi, poštovani gledatelji, nakon ovih ovako divnih, ljudskih, toplih priča odlazimo dalje. Naime, u Vinkovačkom muzeju održana je jedna izložba također u povodu Dana grada Vinkovaca. Idemo vidjeti što se to tamo odvijalo. Drugačija i neobična, vrijedna divljenja. Uza sve navedeno treba još dodati, obavezno ju pogledajte. Oni koji se odluče na taj korak sa željom plovidbe svijetom kristala, moći će to učiniti tijekom jednog od radnih dana muzeja do kraja kolovoza, do kada je izložba postavljena. Odlučili smo ugostiti ovu izložbu Muzeja Brodskog Posavlja i Slavonskog Broda upravo zato da građanima Vinkovaca za Dan grada poklonimo nešto što inače ne mogu vidjeti, iako Gradski muzej Vinkovci obiluje raznim zbirkama. Vrlo smo tanki, kako bi mi to rekli, u prirodoslovnoj zbirci. I u principu nemamo ovakvu kolekciju, a vrlo je zanimljiva i značajna i edukativna. Prirodoslovna zbirka Patera Marija Crvenke otkupljena je prošle godine. Ona broji preko 300 minerala i vrsta stijena prikupljenih na različitim lokalitetima svijeta i preko 500 recentnih školjkaša prikupljena u svim svjetskim morima. Na izložbi su prikazani rijetki primjerci samorodnih elemenata poput zlata, srebra i bakra, primjerci sulfidnih ruda kao što su pirit i galenit, primjerci oksida od kojih je najznačajniji kremen. Tako ovdje možete vidjeti vrijedne primjerke ahata, smaragda, dijamanata, rubina i turmalina koji su prikupljeni u svjetskim rudnicima od Brazila preko Afrike i Madagaskara sve do Srednje Azije i Rusije. U Vinkovcima je izložena gotovo cijela zbirka prirodnoslovnog odjela muzeja u Brodu. Njezin zapravo veći dio. Gdje god je postavljena, izazvala je veliko zanimanje. Svatko od posjetitelja imao je svog favorita među mineralima. Jantar s fosilnim kukcem malo koga je ostavio ravnodušnim. Koji je star od 35 do 40 milijuna godina. Dolazi iz Baltika, koje Baltik je zapravo najpoznatije nalazište jantara. Dodajmo svemu da se prikupljanje minerala i školjkaša Pater Mario Crvenka, od kojega je Muzej Brodskog Posavlja otkupio ovu vrijednu zbirku, počeo baviti još u ranoj mladosti. Oduvijek se zanimao za prirodoslovlje, pa mu je istraživanje mekušaca na Jadranskoj obali bio i poticaj za doktorsku disertaciju. Proučavajući minerale godine 2014. napisao je knjigu Minerali u Bibliji. 6 godina proveo je na službi u Franjevačkom samostanu u Slavonskom Brodu. I Gradski muzej i Gradsko kazalište, ali i Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci priključili su se obilježavanju Dana grada Vinkovaca. Naš Marko Miladinović bio je na jednom vrlo zanimljivom događaju, kaže stare igre za djecu. Idemo vidjeti koje su to stare igre. Smijeh, zabava, veselje. Mnoštvo najmlađih zaigranih Vinkovčana i Vinkovčanki uz Bosut. Kako je tebi danas ovdje? Super. Što je bilo najbolje? Što si radio? Pa, igrali smo se s užetom, skakali po vrećama i sada igramo graničara. Pa, tako čitali priče, skakali u vrećama i tako. Je li ti ovo prvi put da si se igrao skakanje u vreći? Da. I kako je to? Super. Djelatnice knjižnice djeci su čitale priče o Vinkovcima, a potom ih učili pravilima nekih starih dječjih igara, poput graničara, povlačenja konopca, skakanja u vrećama. Kao i svake godine u program obilježavanja Dana grada Vinkovaca, tako se uključila Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci organiziranim druženjem za najmlađe naziva Pod Bosutom kraj Kozarca. Pa, htjeli smo, mislim, djeca danas recimo puno tih igara ni ne znaju i znači doveli smo ih ovdje na naš najstariji, jel tako, dio grada, najljepši, i da im pokažemo nešto od tih starih igara, znači kako smo se mi, naši roditelji, naši preci nekada igrali. Nije se ovdje samo zabavljalo. Naučene su i neke nove, korisne stvari. Naučila sam kako čuvati grad Vinkovci i nešto pomalo novo na riječi na njemačkom. Naučila sam brinuti se o prirodi, da bacam smeće u koš za smeće. Većini prisutne djece knjižnica nije ni malo strana ustanova. Štoviše, u njoj provode dosta vremena. U knjižnici su istekli vrlo važnu, posebice za najmlađe u današnje vrijeme, rijetku naviku čitanja.
ova djeca, znači, koja dolaze kod nas na te radionice, su poprilično zainteresirana, znači, ali mogu reći da i mi imamo dosta veliku zaslugu za to, jer kad god oni dođu, mi se potrudimo da oni ne izađu iz naše knjižnice bez barem jedne slikovnice ili knjige primjerene njihovu uzrastu. Da knjige i čitanje vole, potvrdili su nam i sami. Voliš li čitati? Da, jako. Što najviše čitaš? Alan Fordova. Čitam Meda Paddington. Kako su se igre odvijale, mnogi mali prolaznici su se priključivali druženju. Igre s kojima nisu bili dosad upoznati, najmlađima su se pokazale itekako zanimljivima, a druženje uz Bosut kao pun pogodak. Zaista im je bilo lijepo i divno. Mi smo došli do kraja još jedne emisije Vinkovačke televizije Ljeto u ravnici i nekako za sami kraj ostavili smo vam Dolinu blagoslova spot. To je naziv ekumenskih glazbenih susreta koji se održavaju u hotelu Lav u Vukovaru. I ovim spotom mi ćemo vas pozdraviti, najaviti, odnosno zakazati našu novu emisiju već za nadolazeći nam utorak. U ovome vikendu naravno uživajte i dalje budite uz Vinkovačku televiziju. Do utorka, lijep pozdrav. Oh, say,
love.